Sveta Katarina najpoznatija je svetica u povijesti književnosti. Ona je bila kršćanska djevica visokog položaja, veoma inteligentna i lijepa kako na tijelu, tako i na duši. Njezino je mučeništvo što ga je podnijela u Aleksandriji još više djelovalo na pučku maštu, pa se tako o njoj i rodila legenda i to u raznim inačicama. Župa u Selcu također nosi naziv Svete Katarine, djevice i mučenice. Selce je tako proslavilo svoj dan, blagdan svoje nebeske zaštitnice Svete Katarine. Koncelebrirana sveta misa održala se u župnoj crkvi Svete Katarine. Misno slavlje je predvodio don Anđelko Kačunko. Misi su nazočili i čelnici grada Crikvenice koji su svim mještanima Selca uputili srdačne čestitke povodom Katarinine. Lijepo je da su Selčani ustrajni u obilježavanju svojih obilježja. Dio tih običaja je i blagdan Svete Katarine, koji se je i ove godine dostojanstveno i lijepo proslavio.